Inkluzija nije isključivanje osoba s invaliditetom iz društvenih aktivnosti u koje su osobe bez invaliditeta uključene. Inkluzija nije samo fizičko uključivanje osoba s invaliditetom. Inkluzija je sudjelovanje osoba s invaliditetom na ravnopravnoj osnovi, osiguravanje mogućnosti i prilagodbi sukladno individualnim potrebama. Inkluzija je imati prilagođen prijevoz. Inkluzija je mi pomogneš donesemo odluku. Inkluzija je razumjeti što govoriš. Okrenimo kotač inkluzije zajedno. Inkluzija kada mogu sudjelovati u događajima po svom izboru. Inkluzija je društvo bez ograničenja. Inkluzija je pravo na pristupačno tržište rada i dostojanstven rad. Inkluzija je imati pomoć u kući. Inkluzija je informacija na Brailleovom pismu. Inkluzija je razumijevanje da gluhoslijepim osobama, čak i uz prevoditelja, treba 3 puta više vremena. Inkluzija je prilagođena obrazovna institucija. Inkluzija je univerzalno ljudsko pravo.